Dobro vam večer. Iako se prema području naše zemlje gura ogranak anticiklone sa zapada kontinenta, po visini i dalje u sjevernoj struji pristiže vlažan zrak sa istoka uvjetovan visinskom ciklonom nad Ukrajinom koji destabilizira atmosferu. I jedan takav upad vlažnog zraka možemo očekivati u narednim satima, zbog čega će oblačnost od sjevera ponovo rasti, a u većem dijelu Bosne se ponovo bilježiti padavine, naročito na planinama. U noći stoga slijedi porast oblačnosti sa sjevera s kojim pristižu i padavine u prvim satima srijede, pa se ujutro i prije podne u većem dijelu sjeveroistočne, centralne i istočne Bosne prognozira uglavnom pretežno oblačno vrijeme praćeno padavinama. Prognozira se ujutro susnježica, potom i kiša, prije podne u nižim područjima, a u višim područjima sa snijegom. Padavine su izraženije na planinama uslijed orografskog utjecaja i daljnjeg širenja, hlađenja i kondenzovanja zraka. Na sjeveru i sjeveroistoku Hercegovine je pretežno oblačno, a na jugu Hercegovine uglavnom umjereno oblačno. Jutarnje temperature zraka od minus 3 do 2, a na jugu naše zemlje od 1 do 6 stepeni Celzijusa. Poslije podne pretežno oblačno vrijeme, povremeno sa padavinama u centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne, u nižim područjima kiša, a u višim sa susnježicom i snijegom. Padavine se ne prognoziraju uglavnom na krajnjem sjeveru i sjeverozapadu Bosne. Manje vlažnog zraka dopire na jug Hercegovine, pa se tamo prognozira uglavnom umjereno oblačno i nešto sunčanije, ali uz znatno manje sunca nego danas. Vjetar umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najviša dnevna temperatura uglavnom je u rasponu od 3 do 9, na jugu naše zemlje do 14 stepeni Celzijusa. Budite odgovorni, poštujte mjere, pazite na sebe i najmilije, a do sutra srdačan pozdrav!